Ova vijest će eksplodirati u glavama mnogih navijača. U proteklim danima, Ivan Perišić je viđen kako trenira ovdje u Splitu. Da, dobro ste čuli. Ali ne brinite, neću otkriti sve detalje odmah. Da biste bili u tijeku sa svime što se događa, morate se pretplatiti na kanal i stisnuti like kako ne biste propustili nijednu informaciju. Idemo na vijesti, prijatelji. Naši izvori su otkrili jednu malu tajnu iz pozadine koja će razbjesniti navijače Hajduka. Naš dragi Ivan Perišić je uhvaćen kako trenira na terasi trgovačkog centra Joker. Zamislite samo tu scenu. Sada se pripremite da otkrijete što se još događa u ovoj intrigantnoj priči. Ali to nije sve, ljudi. Ova trening sesija Perišića događa se upravo dok čeka razrješenje situacije u Tottenhamu. Čini se da novi trener kluba ne računa na talent našeg Hajdukovog asa. Tu dolazi tajna, što to znači za Perišićevu budućnost? Da li trenira svim srcem kako bi se vratio korijenima u Hajduk? Navijači su puni nade, a obećanje povratka još uvijek dira srca obožavatelja. Ali samo vrijeme će otkriti što je sudbina morskog majstora. I kako vam se sviđaju ove bombe informacija? Onda nemojte zaboraviti stisnuti like odmah. Sa like garantiranim, nećete propustiti nijedan detalj iz prve ruke sljedećih vijesti. Samo dajte tu palac gore i ostanite uključeni ovdje na kanalu. A sada, ljudi, želimo čuti vaše mišljenje o ovoj situaciji s Perišićem. Radujete li se njegovom povratku u Hajduk? Mislite li da će napraviti preokret i iznenaditi nas u budućnosti? Ostavite svoje komentare ovdje dolje. I nemojte zaboraviti pretplatiti se na kanal kako ne biste propustili nijednu novost koja slijedi.